Bože, u Tvoj dom i naš, moleći da nam po svom duhu blagoslov svoj daš. Da blagosloviš naše učitelje i nas, učenike, da znanjem i mudrošću ispunimo svoja srca, a dobrim ocjenama naše imenike. Radujemo se ponovnom zajedništvu, druženju i radu, novim susretima, miru u razredima, učenju i skladu. Vodi nas svojim duhom, sve koji nas prate, da nas obrazuju i odgoje za poštene ljude i radine građane Hrvatske domovine. Hrani nas danas i uvijek svojom riječju i tijelom, da te ove školske i vjeronaučne godine slavimo mišlju, riječju i djelom. A za sve dosadašnje propuste i grijehe molimo oprosti i vrati u naša srca i lica iskrene i dobronamjerne osmijehe, da obogaćeni znanjem, kulturom i pravom vjerom budemo radost tebi, našim roditeljima, crkvi i rodu cijelom.